Dragi prijatelji, iza nas je godina koju ne možemo pamtiti po dobru. Pandemija koronavirusa pogodila je čitav svijet i svima nam pokazala koliko smo slabi i ranjivi. Uz to, Zagreb, Hrvatsku, je pogodio i razoran potres. Ove godine smo i kao društvo i kao pojedinci bili na kušnji kao nikada do sada. Nažalost, taj pritisak se nastavlja u blagdansko vrijeme kad bolest nastavlja prijetiti i uzima živote i kad ne znamo što nam donosi sutra. Suosjećamo sa svima onima koji su izgubili svoje najmilije. Solidarni smo sa svim našim zdravstvenim radnicima, posebice sestrama i liječnicima koji će u teškim uvjetima i ovo blagdansko vrijeme biti okruženi tisućama koje je zadesila tuga i nevolja. Budimo jaki i strpljivi. Budimo dobri jedni prema drugima. Osobito prema starijima, nemoćnima i prema onima koji ovih blagdana neće moći biti u svoje najbliže. Pomažimo riječju i djelom, jedni drugima bez obzira na razlike. Ako budemo široka srca, pomirljivi, otvoreni i spremni pomoći, već smo zakoračili u bolju budućnost. Svima, u svoje osobno i u ime SDP-a, želim da ove blagdane provedemo u miru i ljubavi. Sretan nam Božić i sve najbolje u novoj 2021. godini, u kojoj nam želim da budemo pozitivni, ali ipak ostanemo negativni.